U ime počasnog blajburškoga voda pozdravit će vas gospodin Krešimir Miletić, svojedobno maloljetni dragovoljac Domovinskog rata, predsjednik Udruge za promicanje obiteljskih vrijednosti Blaženi Alojzije Stepinac i Hrvatskoga bračnog obiteljskog saveza Krobios. Pozdravite gospodina Krešimira Miletića. Poštovani oče biskupe, dragi svećenici, poštovani predstavnici Hrvatskog sabora i Vlade Republike Hrvatske, mešihata Islamske zajednice te predstavnici Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i Federacije Bosne i Hercegovine. Dragi prijatelji i njegovatelji uspomene na žrtve blajburške tragedije, koji ste ovdje došli iz svih krajeva svijeta, kao i oni koji u domovini i svijetu preko elektronskih medija prate ovu komemoraciju. Sve vas najsrdačnije pozdravljam na ovom mjestu koje je postalo simbolom najvećeg stradavanja Hrvata u našoj cjelokupnoj povijesti. Posebno želim pozdraviti ovdje nazočne preživjele žrtve blajburške tragedije i križnoga puta. Počasni blajburški vod nastoji svake godine ponekim novim projektom obogatiti ovu središnju komemoraciju. Ove godine, povodom 60. obljetnice osnivanja počasnog blajburškog voda i održavanja komemoracija na Blajburškom polju, izradili smo bistu velečasnog Vilima Cecelje, uzornog hrvatskog svećenika, dobrotvora i jednog od najzaslužnijih čuvara blajburške uspomene. Velečasni Cecelja je bio duhovno, intelektualno i organizacijsko središte djelovanja počasnog blajburškog voda od njegovog osnivanja 1951. godine. Blajburška tragedija dovela je hrvatski narod na rub biološkog opstanka, a srbijanska agresija prije 20 godina zaprijetila nam je ponavljanjem povijesti. Hrvatska se danas ponovno nalazi pred velikim izazovima. Kao i prije 20 godina, isti interesi u Hrvatskoj i izvan Hrvatske na sličan način i sada ugrožavaju nas i našu državu. Upravljačka elita u Hrvatskoj najvećim dijelom je naslijeđena iz jugoslavenskog komunističkog razdoblja. Ona je u velikom dijelu bila i ostala anacionalna i korumpirana. Stoga je i protekla 2 desetljeća sustavno i temeljito nastavila pljačkati narod, a uz to mu je pokušala ubiti dušu, identitet, domoljublje, ponos, vjeru, povijest, pa čak i ukrasti budućnost. Laž se prikazuje kao istina, a istina se prikazuje kao laž. Hrvatske heroje i žrtve se proglašava zločincima, a agresore se pretvara u ugledne građane koji sudjeluju u vladanju Hrvatskom. Hrvatskoj bi se opet htjelo nametnuti ono dobro poznato: glavu dolje, ruke na leđa. Kao i prije 20 godina dovedeni smo do prijelomne točke. Došlo je vrijeme za temeljiti zaokret. Hrvatsku državu smo stvorili i obranili, a sada ju moramo učiniti suverenom, zaista demokratskom, slobodarskom i snažnom. U demokratskom sustavu vlast služi svojem narodu.
i njegovoj državi, a ne sebičnim interesima pojedinaca i skupina. Sve ostale pretpostavke Hrvatska ima i to dobro znamo. Hrvatska ima iznimna prirodna bogatstva, važan geopolitički položaj i vrstan društveni kapital. Zbog svega toga je potrebno da se u rješavanje državnih i društvenih problema u Hrvatskoj uključi što veći broj ljudi koji u svojem osobnom, obiteljskom, profesionalnom i javnom životu dosljedno žive opće ljudske vrijednosti i čija je odanost domovini neupitna i provjerena. Našem naraštaju ovo je povijesni trenutak za novo djelatno zajedništvo koje će ostvariti ponosnu i snažnu Hrvatsku. Počasni blajburški vod se još jednom zahvaljuje Hrvatskom saboru na pokroviteljstvu ove komemoracije, Hrvatskoj vladi na sufinanciranju blajburških projekata i naravno brojnim institucijama, udrugama, poduzećima i pojedincima u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i iseljeništvu, koji financijski i na druge načine pomažu i podržavaju ovo naše svehrvatsko djelovanje. Zahvaljujemo predstavnicima austrijskih vlasti na nesebičnoj pomoći u pripremi i održavanju komemoracije. I naravno, najviše zahvaljujemo vama, dragi hodočasnici i poštovatelji uspomene na žrtve blajburške tragedije, zbog dolaska na Blajburško polje i vašeg doprinosa dostojanstvenom održavanju komemoracije. Hvala lijepo.